Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Ovo su vijesti Dubrovačke televizije. Danas smo za vas izdvojili sljedeće. Uskoro 2 punionice za električna vozila. Nadamo se da će to uvelike pomoći da i Dubrovčani počnu razmišljati o to da kupuju električna vozila. Profesor Maldini u emisiji 1 na 1 pojasnio što podrazumijeva izmjena gradskog statuta. Govorimo o gradskom vijeću kao predstavničkom, dakle segmentu vlasti, i govorimo o gradonačelniku kao izvršnoj vlasti. Poznati hrvatski nogometaš na odmoru u Dubrovniku. Evo, tu sam već 2 dana i na odmoru sam sa suprugom i sa kumovima. Održan je radni sastanak na kojem su predstavnici HEP-a i grada Dubrovnika dogovorili suradnju oko ugradnje 2 punionica za električna vozila. Posljednjih godina raste trend proizvodnje električnih vozila, pomoć kojih bi se smanjila emisija štetnih plinova koji su do sada zagađivali okoliš. Upravo zato najavljeno je postavljanje 2 električnih punionica koje bi potakle građane na kupnju ove vrste vozila. Mi smo kao grad Dubrovnik se obvezali dati im zanimljive lokacije, znači to ne zauzima puno mjesta. Otprilike 2 parkirna mjesta su dovoljna da bi se stavila jedna električna punionica. Te evo, mi sada razmišljamo koje bi to lokacije bile koje bi zadovoljile i nas i građane, a i njih kao investitore cijele ove priče. Cijena jedne punionice iznosi oko 8000 eura, a za u potpunosti napuniti automobil potrebno je do 3 sata. Vrlo važna stavka automobila ove vrste je to što ne ispuštaju štetne plinove. Ovisno o načinu na koji se dobiva električna energija za te automobile, se ima neki utjecaj. Dakle, je li se radi o hidroelektrani, nuklearnoj elektrani iz obnovljivih izvora energije, dakle taj isti utjecaj postoji, ali je minoran naprema sadašnjim autima koji se koriste naravno na fosilna goriva. S punim baterijama automobili mogu preći oko 100 km, što ih predstavlja idealnim prijevoznim sredstvima za grad. Punionica koju će HEP ugraditi u grad će imati jedno brojilo koje će u stvari kontrolirati koliko se električne energije potroši na tom pojedinom brojilu, i na temelju toga ćemo moći doći do točnog podatka koliko smo zapravo uštedili CO2 i ostalih stakleničkih plinova na račun korištenja električnih automobila. Ministarstvo zaštite i okoliša i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost omogućuju poticaj za kupnju električnih vozila u iznosu do 70.000 kuna za fizičke osobe, dok pravne osobe mogu dobiti do 350.000 kuna. Postavlja se pitanje hoće li grad Dubrovnik sudjelovati s poticajima. Pa to ćemo tek vidjeti, ali sigurno ćemo prednjačiti u odnosu na sve ostale gradove. Evo, možemo reći da ovako od većih gradova ovakav model će biti primijenjen za sada za početak osim Dubrovnika, jedino u Varaždinu i Osijeku. Punionice će biti namijenjene svim potencijalnim korisnicima električnih vozila, bilo građanima ili posjetiteljima grada, te će njihovo korištenje biti besplatno. Nakon što je na konstituirajućoj sjednici u travnju koalicija s HDZ-om na čelu izrazila želju za promjenama statuta grada Dubrovnika, rasprava o toj temi izostavljena je s dnevnog reda protekle sjednice, te je najavljena za iduću. Što izmjena statuta podrazumijeva, objasnio nam je profesor dr. Pero Maldini. Profesor Maldini gostovao je u emisiji Dubrovačke televizije 1 na 1, a o izmjenama statuta rekao je kako treba uzeti u obzir da je gradsko vijeće predstavnička, a gradonačelnik izvršna vlast. Predstavnička vlast nije ona iz koje proizlazi izvršna, odnosno gradonačelnik. Gradonačelnika biraju građani izravno. U tom smislu on ima daleko veći legitimitet i s druge strane zakon je odredio što su ovlasti predstavničkog tijela, a što su ovlasti izvršne vlasti, odnosno gradonačelnika. Maldini napominje kako se statut ne može mijenjati samo na osnovu volje političkih aktera, već mora biti u skladu sa zakonom. Ako i ne bi bio u suglasju sa vrijedećim propisima, on bi dakako na upravnom sudu najprije, a u konačnici možda i na ustavnom bio osporen. Treba spomenuti da je Ondro Vlahušić pobjedio na proteklim prijevremenim lokalnim izborima s relativno malom razlikom u broju glasova u odnosu na protukandidata koji je sad postao predsjednikom gradskog vijeća, istaknuo je profesor te dodao. S jedne strane, dosadašnja njegova situacija je bila takva da je imao podršku ovoga vijeća, što znači da manje ili više sve odluke koje je on predlagao da su glatko prolazile. Sad imamo jednu drugu situaciju. Kada je nema znači podršku, već kada ima ovo tijelo koje ga na određeni način može i treba nadzirati.
Takvu situaciju oporba, odnosno HDZ-ova koalicija, može iskoristiti na dva načina, i to tako da nadzire rad gradonačelnika i podržava njegove konstruktivne prijedloge, ili pak da pokuša svoju relativni gubitak, odnosno objektivni gubitak, ipak su oporbi, nadoknaditi time da će tjerati, rekao bih ovako kolokvijalno, inate i biti opstrukcija u odnosu na izvršnu vlast, odnosno na programe gradonačelnika. Ipak, kako smatra profesor Maldini, to možda neće biti tako lako jer se u obzir moraju uzeti potencijalne prepreke. Kao što obično bude. Dakle, želja da se istakne po svaku cijenu, to može biti taština. To mogu biti, što je nažalost najčešće, jesu partikularni interesi. Jedna od stavki koje HDZ-ova koalicija želi izmijeniti su ovlasti nad javnim ustanovama u kulturi i osnovnim školama kojima je grad Dubrovnik osnivač. Hoće li se uloga gradonačelnika značajno promijeniti, bit će poznato nakon sljedeće sjednice gradskog vijeća najavljene za 10 dana. Dubrovnik je poznata turistička destinacija, no koliko su posjetitelji zadovoljni ponudom i uslugom u gradu, pogledajte u prilogu koji slijedi. Početak još jednog ljeta obilježili su dobri turistički rezultati. Tako od početka godine ostvareno 300.000 dolazaka i preko 400.000 noćenja. Trenutno u gradu imamo oko 15.600 turista, što je 4% više. I ako uzmemo u obzir to da su ukupni kapaciteti sjedala na zračnoj luci procijenjeni na 3% povećanja, to znači da Dubrovnik u stvari ostvaruje dobra povećanja i ove godine. U kulturno-povijesnim znamenitostima i prirodnim ljepotama grada najviše su uživali inozemni posjetitelji. It's beautiful. Prekrasno je. Moram priznati da sam jako iznenađena. Još nam je ostalo prošetati zidinama, tako da se nadam da ćemo to danas napraviti. Fabulous. Predivno je. Nevjerovatno je kako je povijesna jezgra grada tako dobro očuvana. I dok su nekim posjetiteljima cijene visoke, drugi pak smatraju kako se Dubrovnik ubraja među jeftinije europske destinacije. Meni su rekli da su ovdje cijene hrane i pića jeftinije nego u drugim gradovima, ali sada kada sam došla u Dubrovnik moram priznati da to baš i nije istina, jer su cijene iste kao u ostatku Europe. Dolaskom ljetnih dana i placa u gradu je zaživjela, ali ne očito onako kako bi htjeli prodavači, jer kako kažu, prodaja namirnica i ne ide baš najbolje. Osim tradicionalnih slastica, svježe voće i povrće neizostavni su dio ponude. Što kažu naši sugrađani, su zadovoljni cijenom? Pa ne govore ništa što će, ko može kupi, ko ne može, ode. A turisti? A oni ništa i ne kupuju. Oni samo prolaze i gledaju. Dobre su cijene, visi normalne. Sve je skupo, pa onda to su normalne cijene. Bar znate da je domaće. Jes, to je najvažnije. I dok će neki ovaj produženi vikend provesti radno, drugi će se odmarati i uživati u suncu i moru. Spajanje će biti praznika, vikenda i tako dalje, dakle više gosti u svakom slučaju. Povećan je broj dolazaka iz svih europskih destinacija, tako da ovo u stvari obilježava jedan pravi početak sezone. Sunčano i toplo vrijeme koje nas očekuje narednih dana zasigurno će pridonijeti još većem broju turista koji će moći uživati u morskim radostima. U Saloči od zrcala Narodne knjižnice Grad predstavljena je knjiga Filipa Škiljana Rusi u Hrvatskoj u organizaciji Saveza Rusa Republike Hrvatske, Hrvatsko-ruskog društva Umjetnost bez granica i Dubrovačkih knjižnica. Uz kadrove iz filma Rusi bez Rusije izvedena je i klasična ruska romansa u izvedbi Elvire Galjulin na violini i Helene Tomašković na glasoviru. Humanitarni koncert za teško oboljelu sugrađanku Maru Maltarić održan je sinoć u kafe baru Promenada u Uvali Lapad. Na koncertu su se okupili brojni Dubrovčani, a nastupili su Gruhak, Silente, Valetudo, Feredon i DJ Maroje. Cjelokupni prihod s koncerta bit će doniran za liječenje Mare Maltarić. S toplim ljetnim danima sve je više kulturnih zbivanja u našem gradu, posebice onih glazbenih. Večeras u Kneževu dvoru svoj koncert ima Puhački kvintet Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Uz Puhački kvintet Dubrovačkog simfonijskog orkestra dubrovačkoj publici i ljubiteljima klasične glazbe predstavit će se i pijanist Ratimir Martinović. Iako je često u Dubrovniku večerašnji koncert, prva je suradnja Puhačkog kvinteta i pijaniste koji se predstavio na sljedeći način. Mislim da je moja najbolja vizit karta sviranje, mislim, mada sam ja
kako da kažem, aktivan u mnogim drugim sferama, i u organizacionim i u pedagoškim, ali ono čega se ja uvijek držim od malih nogu, to je da šta god da radim u životu, klavir uvijek bude tu i da bez obzira na brojne druge obaveze kojih je u posljednje vrijeme jako puno, uvijek nađem prostora za instrument i za muziku. Komorni nastupi, recitali, brojne suradnje s orkestrom dijelom su bogate karijere ovog umjetnika koji je, kako kaže, profesionalno za klavirom skoro od 13. godine. Na pitanje što je danas karijera uopće, odgovara. Da li je to pitanje slave, novca, broja internet stranica koje vam se pokažu kada googlate nečije ime, pare, ne znam zaista što predstavlja danas karijera. Znao sam, zapravo znam šta je nekada bila. Šta je podrazumijevalo veliku karijeru i šta su i kako su ti veliki, u mom slučaju, pijanisti svirali? Danas su se pravila promijenila, istaknuo je Martinović, pa tržište određuje tko će biti velik, a tko ne. Često puta, nažalost, svjedoci smo toga da iza tih velikih imena, po znacima navoda, velikih u marketinškom smislu, apsolutno bez znaka navoda, u umjetničkom, sa velikim znacima navoda, ne stoji apsolutno nikakvo umjetničko utemeljenje. Tržište diktira ono što će se naći u prvi plan. Praksu suradnje sa solistima Puhački kvintet je uveo prije nekoliko godina. Tako smo uspostavili suradnju sa proslavljenom pijanisticom Jasminkom Stančul, svirali smo i sa našim Aljošom i sa našom sugrađankom Nairom. I evo, ovo je prvi put da surađujemo sa Ratimirom Martinovićem. Mi smo imali probe, na probama je bilo stvarno izuzetno dobro i poticajno. Svakako je i publici lakše onda slušati jedan takav koncert, jer nije samo isključivo puhačka glazba koja zna biti dosta zahtjevna i ona je ovako za, ja bih rekao, malo više elitistički pisana za jedan određeni broj ljudi i publike, i tako da je uvijek zanimljivije kad imamo solistu. Večerašnji koncert u Kneževu dvoru zasigurno će ponuditi zanimljiv program i glazbenom trenutku dati neku novu notu. U Dubrovnik je stigao nogometaš Real Madrida i hrvatski reprezentativac Luka Modrić. Iako je sezona završila, do novih priprema koje počinju 10. srpnja, Modrića dijeli tek 20 dana. Našim kamerama otkrio je kako je ozljeda na nozi zaliječena, te da će do priprema sve biti u redu. Jedan od najboljih nogometaša na svijetu popio je kavu u gradskoj kavani, a pritom se rado fotografirao sa obožavateljima. Evo, tu sam već 2 dana i na odmoru sam sa suprugom i sa kumovima i uvijek se nam je lijepo doći u Dubrovnik. Uživamo, ljudi su jako ugodni prema meni, tako da uvijek je lijepo doći u Dubrovnik. I danas je u gradu bilo lijepo, vedro i sunčano. No što nas čeka sutra i hoće li doći do promjene vremenskih uvjeta? Pogledajmo zajedno u vremenskoj prognozi. U Hrvatskoj se sutra očekuje djelomice sunčano s promjenljivom naoblakom i nestabilno. Mjestimična kiša najizglednija je ujutro u Slavoniji i Dalmaciji, a poslije podne su lokalni pljuskovi mogući posvuda, no ipak vjerojatnije u gorju. Vjetar na kopnu većinom slab, a na Jadranu će jaka, ponegdje na udare i olujna bura, poslije podne oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak. U našoj županiji sutra će prevladavati malo oblačno, danju sunčano uz povremenu jaču na oblaku u drugom dijelu dana. Temperatura zraka kretat će se oko 26 stupnjeva Celzijevih. U gradu će tijekom jutra biti malo oblačno, dok poslijepodnevni sati donose veću na oblaku. Bura koja je puhala ohladila je more, čija temperatura iznosi 22 stupnja Celzijeva, a u zraku će biti 25 stupnjeva Celzijevih. Nakon vikenda, tijekom kojeg postoji, kako prognostičari kažu, manja mogućnost za kišu, dolazi ljeto uz obilje vedrog i sunčanog vremena i temperature zraka koja će se kretati oko 27 stupnjeva Celzijevih, te umjeren do jak zapadni vjetar. Povoljne biometeorološke prilike na ljude bi trebala imati poticajni učinak. Zbog toga se očekuje da bi većina ljudi trebala imati dobru koncentraciju i miran san. Kronični bolesnici neće imati pojačanih tegoba uzrokovanih vremenom. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Ne zaboravite biti s nama sutra u Dubrovačkom tjedniku, kada vam kao i obično na kraju tjedna donosimo pregled najvažnijih zbivanja u tjednu za nama. Do tada srdačan pozdrav.